riječiti gospodina Perana, ostavuće se zastupnici Josip Šarić i Nikola Mažar. Josip, izvolite. Hvala. Lijepo vas pozdravljam, dobar dan. Evo, danas svjedočimo 23. pokušaju izglasavanja nepovjerenja, do sada po prvi puta premijeru Andreju Plenkoviću. Rezultat ovog glasovanja danas će biti neuspješan za oporbu kao i svi ovi drugi. I zanimljivo je dakle da 29 oporbenih zastupnika od 33 koji su potpisali ovu inicijativu nisu glasovali za pomoć i potporu ukrajinskim vojnicima obučavanju u Hrvatskoj i to je sigurno ono što ih evo na neki način povezuje. Ono što je zanimljivo, 41 zastupnik nisu podržali ovu inicijativu, a zanimljivo je da očito i po meni se ovdje na neki način oporba malo podijelila na ove koji su 100% lojalni Zoranu Milanoviću, koji očito ovo sve lijepo orkestrirano vodi svo ovo vrijeme, i ovaj dio oporbe koji baš nije pod, evo, ja bih rekao pod njegovim totalnim utjecajem i nadzorom. A ono što je važno reći za kraj, da sve ankete i raspoloženje građana govore da vlada Andreja Plenkovića ima povjerenje od strane naših građana i to će tako i biti. Evo, svjedočimo dakle ponovo još jednom neuspješnom pokušaju i očito modus operandi oporbe kako privući pozornost na sebe, na ono što žele javno reći, žele kritizirati, iznijeti gomilu laži, neistina i tako dalje. Zahvaljujem.